sve grade djeda. Djede je avajanč fašista, a upravo najstari ljudi najbolje znaju šta je to fašizam jer su ga oni osjetili na svojoj koži. Što se tiče mlađih, oni koji su rođeni poslije Jugoslavije, poslije rata, oni ne znaju šta je to fašizam, ne znam šta je to nacionalizam, oni to nisu osjetili stradanje na svojoj koži. Zato, nažalost, ima među mladima jako mnogo lutanja i, da ne kažem, loših tendencija. Mi smo i u Sarajevu doživjeli, znamo da postoje razne fašističke organizacije u ovom ilovnom obliku i da se to jako predstavlja veliku prijetnju za Bosnu i Hercegovinu, mislim, možemo reći čitavu Europu i šire. Antifašizam je danas samo na papiru jako aktualan, svi su službeno antifašisti, naravno službeno odbijaju fašizam, ali imali smo neki dan i rušenje partizanskog spomenika, se ne varam, u Širokome Brijegu. Znači, u ovom ilovnom obliku, taj antifašizam koji samo na papiru pokušao da ga skrši, da ga unište. Među starima, naravno, da je pristup antifašizam, među mladima, nažalost, ne toliko, očito im je primamljiviji nacionalizam i fašizam, ali eto, nadam se da će to promijeniti. Upravo oni mladi koji su odlučili da idu putem fašizma, moraju da pokažu svojim vršnjacima da pravi put. Fašizam nije stvar prošlosti jer se manifestira i u drugim oblicima, danas je možda malo prijatniji i pristojniji, ali postoji sigurno. Još uvijek na Balkanu postoji taj problem nacionalizma, a antifašizam promiče sve ljude, jednako svih ljudi, tako da mora pomoći u borbi protiv toga nacionalizma koji je i sam jedan od oblika fašizma. Poprilično, kako vidim, dosta mladi ljudi danas je ovdje došlo. Ipak antifašistička ideja je među mladim ljudima zastupljena u dovoljnom broju da pobjedi sve nacionaliste i fašiste i ostalo. I mislim da ovi mladi ljudi ovdje danas su vidjeli u stvari i pravu sliku šta je to antifašizam i kako mir je narode i sam pojav zastave Crne Gore i Hrvatske i drugih delegacija pokazuju da antifašizam ne samo u Bosni i Hercegovini je dovoljno jak da se može oduprijeti bilo kojoj vrsti fašizma ili nacionalizma ili slično. Fašizam je danas promijenio malo, nije više u onom obliku kojim je bio u Drugom svjetskom ratu i ostalo, ali i dalje je on prisutan u dobroj mjeri. Iako je vojnički pobjeđen, mislim da nije još uvijek pobjeđen u glavama mnogih ljudi i da se on oživljava kroz neke druge oblike koji su zatrovali dosta mladi ljudi i dosta neki ljudi još u glavama razmišlja da fašizam je nešto što treba dalje gajiti. Mislim da je pogrešna ideja znači fašizma i da ovi mladi ljudi i da svi ovi antifašisti ovdje će pokazati da fašizam treba ponovo da se pobjedi, ali ovaj put u glavama mladih ljudi, u glavama novih generacija i u glavama onih starih, ajde da kažem, zaostataka fašističke prošlosti koji su još na ovom prostoru živi. Ko su bili partizani? Ne, onaj sistem je bio bolji, ovaj ne valja. Ovdje sad fašisti vladaju. Danas je fašizam pobjedio u našoj državi. Ali pobjedit ćemo i mi nije.